U ovom tečaju pokazat ćemo kako kreirati iskope na prikazanom projektnom zadatku. Trenutno u projektu imamo gotove modelirane objekte, bungalove i 3D geodetsku podlogu prema kojoj treba kreirati teren. Prilikom rada s geodetskim podlogama provjerite jesu li svi layeri aktivni. Također, preporuka je zadržati izvorne geodetske podloge i linije kako bi uvijek imali iste u projektu u slučaju naknadnih promjena. Stoga ćemo kopirati geodetsku podlogu u novi crtež broj 6 koristeći šorkate Ctrl+C i Ctrl+Alt+V te ćemo na kopiji nastaviti daljnji rad. Zoomiramo li teren, možemo vidjeti da imamo izohipse i trianguliranu mrežu. Razmatrat ćemo trianguliranu mrežu, pa ćemo izolirati njihov layer pomoću desnog klika miša i naredba Modify Layer Status, Isolate Layer, Set All Other Layers to Hidden. Izoliranu trianguliranu mrežu kopirat ćemo u novi crtež broj 7 koji ćemo nazvati 3D linije. Na ovim 3D linijama napravit ćemo 3D površine koje ćemo smjestiti u idući crtež broj 8. Razdvajanje ovih koraka po crtežima je također preporuka kako bi u svakom trenutku imali dostupne sve korake u slučaju naknadnih promjena. Pozivamo naredbu Create Triangle Mesh iz Allplan add-ona, Excavationa ili Baugrube. Označavamo sve 3D linije. Potvrdit ćemo da koristimo vlastite točke, zatim u ovom prozoru ćemo ukloniti poligone rubova s unutarnjim kutem do 1. Stvoriti tijelo ne, izbrisati tijelo površinu točku ne. Generirali smo 3D površine te ćemo isključiti crtež 7 sa 3D linijama. 3D površini dodijelit ćemo zelenu boju. U paleti objekti možemo provjeriti što trenutno imamo aktivno na crtežu te manipulirati vidljivostima tih elemenata. Idući korak je brisanje rubnih, odnosno nepotrebnih poligona kako bi smanjili veličinu terena. Imamo dva načina, naredba Delete Triangles ili Allplanova funkcija koju možemo pronaći na desnom kliku miša nakon selektiranja 3D površine Delete Surface. Koristeći Allplanovu naredbu imamo veću kontrolu nad time što brišemo, pa ćemo ovu naredbu i koristiti. Idući korak je kreiranje iskopa, stoga ćemo aktivirati idući crtež broj 9. Pozivamo naredbu Create Excavation Solid, selektiramo 3D površinu, površinu nećemo brisati i teren se generirao. U paleti sa lijeve strane pojavljuju se postavke za iskop i možemo odmah preći u drugu karticu reprezentacija i dodijeliti površinu trave.